Multimedijalna izložba Dubrovnik – A Scarred City, stradanje i obnova Dubrovnika od 1991. do 2000. autora Julijane Antić-Brautović, Mata Brautovića i Gorana Cvitinovića, nakon Njujorka i Washingtona stiže u Lazarete. Izložba nas detaljno uvodi u oštećenja kulturne baštine grada i njenu obnovu koja je uslijedila. Rezultat je rada tima od 50-ak ljudi, a sve se dogodilo na inicijativu gradonačelnika Mata Frankovića, koji je dobru ideju znao dati u ruke ljudima koji će je znati realizirati. Što je naslov preuzet iz UNESCO-ovog akcijskog plana obnove Dubrovnika, on je tako tamo nazvan u jednom uvodnom tekstu, mi smo ga tako preuzeli, a adekvatan prijevod nekako nismo uspjeli naći, tako da je vas to originalni u stvari naslov, ali objašnjenje je na hrvatskom, tako da je svakome jasno o čemu se radi. Izložba nam zorno prikazuje razaranja spomeničke baštine i vrlo detaljno, kronološki i vodi nas kroz obnovu povijesne jezgre. Pa izložba je po tematskim cjelinama napravljena na 9 takozvanih otoka koji zapravo predstavljaju palače unutar grada, a na krovima se zapravo priča, kao što vidite i video, multimedijan zapravo. Izložba će biti otvorena povodom napada na grad 1.10. kad zapravo počinje kalvarija koja je tema izložbe. Dakle, ratno razaranje s naglaskom naravno na obnovu kako se grad oporavlja. I bit će sve tu do početka siječnja sljedeće godine i onda je trebamo pripremiti jer najavljena izložba u Brisel da ide. Za očekivati je da tu neće biti kraj njenog puta. Obzirom na iscrpne podatke, fotografije, video i audio materijale i dokumente, samo se nameće pitanje zašto Scarred City ne ostane u gradu kao stalni postav. Podsjetnik za naše ljude i vrela informacija za turiste i goste kojima su dubrovački narančasti krovovi najčešće samo lijepi Instagram motivi. Mislim da smo mi krivo adresa. Za takvo pitanje mi se nadamo da će ona ostati, neke inicijative postoje da ostane ovdje u Lazaretima kao nekakav stalni postav, međutim to će odlučiti grad Dubrovnik i baština koja gospodari Lazaretima. Izložba je kompletno na engleskom jer je pravljena za Amerikance. Prvo gostovanje je bilo u Ujedinjenim narodima u New Yorku. Kako je sve to prošlo? Kakvi su bili dojmovi i reakcije ljudi? Dakle, izložba je rađena ona je napravljena za sjedište UN-a u New Yorku i to povodom 40. obljetnice uključenja Dubrovnika na reprezentativni popis UNESCO-ve zaštićene baštine i povodom 20. obljetnice uklanjanja Dubrovnika sa liste ugrožene baštine. Napravljena je dakle za njih, naravno da je napravljena na engleskom jeziku. Nekakve reakcije su bile jako dobre. Ono na što smo mi posebno ponosni je to da je izložba u svom integralnom obliku tamo prezentirana, a morala je prethodno kompletno, znači kompletni materijali sa izložbe su morali prethodno ići na odobrenje svim diplomatima, svim diplomatskim službama. Tako da iznimno smo ponosni i ne znam, evo, reakcije su bile izvanredne. Ona je iza toga gostovala i u Washingtonu, u zgradi našeg veleposlanstva, gdje je bila mjesec dana i organizirani su različita događanja dok izložba tamo trajala i također su nam javili da su reakcije bile izvanredne. Je li bilo kakvih nezgodnih reakcija naših susjeda kojih se također tiče ova izložba? Nije bilo, ali su imali dva komentara zapravo kako sve diplomatske misije imaju pravo pogled izložbu, ako se tiče njih. Oni su imali dva zapravo prigovora. Jedan smo im korigirali, a drugi zapravo ostali pri svome jer terminološki je bilo nekih ništa specijalno i bili su tamo kada je bila izložba, bila je iz Crne Gore zamjenica ili pomoćnica predstavnika njihovog UN-u, tako da oni su se na neki način suočili zapravo s time što se događa. Video materijali, fotografije, svega to ima. Kako ste došli do svih tih materijala? Ko vam je ustupio sve te fotografije? Što sve možemo vidjeti? Znači, kao što je Goran već rekao, izložba je multimedijalna, ona komunicira tekstom, fotografijama, videomaterijalima. Videomaterijali su kompletno preuzeti sa HRT-a. Oni su posuditelji tih materijala. Fotografije su posuđene od više posuditelja, u prvom redu Zavoda za obnovu Dubrovnika, kao i mnoštvo dokumentacije na kojoj je rađena ova izložba, na kojoj se temelji Muzeja Domovinskog rata u Dubrovniku, različitih privatnih posuditelja, znači fotografa koji su u to vrijeme fotografirali, bili ovdje u gradu kao što je moj kolega Božidar Đukić, pokojni Milo Kovač, pokojni Pavo Urban, pokojni Miro Kerner, Damir Fabijanić, Ana Marija Grill, Peter Denton i
prezentirano su fotografije jednog srpskog fotografa koji je u to vrijeme radio za Pobjedu, čije ime ne možemo reći. Na izložbi možete vidjeti presliku dokumenata od prije 40 godina kada je Dubrovnik ušao na listu svjetske kulturne baštine UNESCO, ali i presudu časnicima JNA odgovornima za razaranje Dubrovnika, generalu Pavlu Strugaru i viceadmiralu Miodragu Jokiću. Bile su to prve presude koje su zločin nad kulturnom baštinom osudile kao zločin protiv čovječnosti. Prvi put je neko osuđen, to su ta dva stručnjaka koji su napadali na grad. Također i to je fotografije su od Reutersa zapravo njihove. Tako da je to jedan bio presedan zapravo u povijesti. Ima još jedan presedan, to je da su prvi put u UNESCO-vi promatrači zapravo došli u ratnu zonu i na licu mjesta zapravo bili svjedoci. Oni su bili napisali čak jedan izvještaj kojega su prepravili jer je dovodio se Sveti Nikola 6. i 12. pa su dobili malo još više materijala zapravo. Dubrovnik je automatski onda ušao na listu ugrožene UNESCO-ve baštine. Zahvaljujući njihovim izvješćima vrlo brzo, mislim da 2 tjedna ili tako nešto bilo od izvješća. Tako. Dok smo šetali sad tu kroz te otoke, oznaka Black Blue Shield koja je bila zapravo, trebala značiti kulturno dobro zaštita, je bila meta. Da, pa ono što se ja sjećam, ja sam tad bila dijete, uglavnom se komentiralo kad bi vidjeli negdje taj Blue Shield izvješteno, aha, evo meta, jer to su onda najviše gađali. Recimo, zanimljiva je situacija sa Franjevačkim samostanom gdje je bila na krovu izvješena velika zastava Crvenog križa i koja se vidjela od svukuda, on je dobio najviše pogodaka. Tako je vrijeme bilo. Dakle, u sklopu izložbe imamo i ovaj jedan interaktivni stol koji posjetiteljima omogućuje da po svom nekakvom nahođenju dobiju osnovne informacije o stradanju i o obnovi spomeničke baštine u gradu. Recimo, pritiskom na direktne pogotke dobivate sav taj niz pogodaka direktnih koji su se dogodili u povijesnoj jezgri. On je kompletno koncentriran zapravo na povijesnu jezgru, iako izložba jednim dijelom govori i o cijelom dubrovačkom području. A onda možete birati određene teme koje su nekako kategorizirane na one spaljene palače i kuće koje su zapravo i najviše stradale tijekom Domovinskog rata, religijske objekte, vjerske objekte, krovove, zidine, ulice, trgove i fontane. I recimo, ne znam, odabirom evo, ovih zapaljenih palača i kuća imate ekstra podatke. Kad kliknete na određenu kuću, dobivate osnovne informacije. Nekad su to fotografije, nekad su recimo i video materijali koje možete gledati o stradanju toga. Ali tekstovi govore zapravo o obnovi. Koliko je trajala obnova, ko je obnavljao, na koji način je obnavljano. Evo. Znači imamo i nekakve druge kuće. Recimo kad govorimo o ulicama, trgovima i fontanama, isto tako. Imamo osnovne informacije. Tko je sudjelovao u obnovi? Znači ovdje su, gdje god smo uspjeli naći konkretne podatke, napisano je ko je sudjelovao u obnovi, ko je pomogao, bilo donacijama, bilo nekakvim radom. Obnovu određene zgrade ili neke druge lokacije. U slučaju krovova dobivamo cijelu bazu podataka zapravo i oštećenih i obnovljenih krovova koje onda možemo i po godinama pratiti, ne stradanje naravno, nego obnovu. Znači vi možete isključiti kompletno sve i onda tražiti godinu po godinu kako je što Zavod za obnovu obnavlja. Osim obnove kulturne baštine, koja je glavna tema izložbe, nemoguće je bilo izostaviti sve političke okolnosti, medijsku propagandu i motive koji su doveli do napada na Dubrovnik. Isto tako, razvoj ratne situacije u Konavlima, Župi i Dubrovačkom primorju neraskidiv je i važan dio ove priče, koja ne bi postigla potpuni smisao da se bazirala samo na grad i povijesnu jezgru. Da bi se moglo razumjeti zašto je se taj napad dogodio, zašto je došlo do rata na dubrovačkom području, mora se imati, i zašto se dogodio recimo 6.12. mora se imati u vidu sve ono što se događalo prije toga, jer to stradanje dubrovačkog područja kreće sa stradanjem njegove okolice. I kad je su konačno došlo do stradanja grada, sve je već bilo uništeno i to je naravno isto na ovoj izložbi prikazano. Okolnosti koje su dovele do rata, zbog čega se zapravo dogodio napad na Dubrovnik. Ono što je specifično kod Dubrovnika,
Dubrovnika je da Dubrovnik nije imao niti jedan od onih problema koji su bili službeno proklamirani od Slobodana Miloševića i INA, zaštita ugroženih Srba, kojih na ovom području nije bilo u nekom postotku, to nije bilo povijesno srpsko područje. Znači, što se onda dogodilo? Nije bilo nikakvih vojnih objekata od 79. godine. Znači, zašto smo onda nismo spašavali INA, nismo spašavali Srbe, što smo onda radili? A onda smo izmislili onu krilaticu, rat za mir, koja je zapravo bila, bio neki moto onoga što se događalo u Dubrovniku, i to je sve na toj izložbi prezentirano, i to je sve prezentirano zapravo u svjetskoj diplomatskoj javnosti. To je ono zašto smo posebno ponosni. Nećemo više previše otkrivati, ostavit ćemo još malo ljude zainteresirane. Samo nam još jedan put recite kad, gdje i u koliko ura se izložba otvara. A na ovom mjestu utorak 1.10. u 8 sati. Tamo povodom početka tog napada koji je ovo je posljedica toga. Lazaret i druga lađa. Da. Hvala lijepa. Hvala vama.